Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jad i bijeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dragi slušatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Mladi u centru. Danas se bavimo temom strukturiranog dijaloga, odnosno sad se to zove EU dijalog s mladima. I naša gošća je Katarina Tonžitić iz udruge Carpe Diem, koja će nam malo više reći o toj temi. Naime, u četvrtak se održala konferencija pod nazivom Kompas u Centru za mlade u Grabriku. I koliko sam ja, nisam bila prisutna, ali koliko sam ja shvatila, upravo na neki način je, znači, radio se nekakav dijalog između donositelja odluka i mladih osoba u gradu Karlovcu. Prije svega, Katarina, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, hvala lijepo na pozivu. Evo, reci nam malo više o cijeloj priči. Pa da, eto, u četvrtak se u Centru za mlade Grabrik održala jednodnevna konferencija Tvoja budućnost, tvoja odgovornost, koja je biti dio jednog K3 projekta Kompas u smjeru budućnosti u svojoj zajednici, čiji je nositelj Svjetski savez mladih Hrvatska, a udruga Carpe Diem je upravo jedan od čak 8 partnera na tom projektu. Kompas kao sami projekt osmišljen je, odnosno donesen, napisan je tako da kako bi se uključilo što više mladih koji su u biti, koji nisu dovoljno informirani o strategijama za zapošljavanje i samozapošljavanje. No što se, u čemu se tu točno radi? U sklopu ovog projekta se u 5. mjesecu održala, odnosno prikupljali su se podaci i napravilo se istraživanje upravo koliko su to mladi u Republici Hrvatskoj baš informirani o tom samozapošljavanju i zapošljavanju. Isto tako se, znači, održalo, odnosno to istraživanje se odradilo i u Karlovačkoj županiji. I neki od rezultata su pokazali da u biti mladi, što se tiče informiranosti, baš konkretno o tom zapošljavanju i koliko im je ono dostupno, gdje se oni sami mogu o tome informirati. Što se tiče grada Zagreba, recimo, i središnje Hrvatske, dosta su zadovoljni, no međutim, dok recimo u Slavoniji, u Slavoniji baš i toliko nisu. Reci mi, Karlovačka županija, šta mladi u toj? Karlovačka županija je negdje, ja vam reći, između. Oni znaju da negdje te informacije postoje, ali nisu baš sigurni gdje ih mogu točno dobiti. Tako da, u biti, sami cilj ovog projekta je nakon tog istraživanja da se, znači, uključi mlade osobe u stvaranju prijedloga za strategiju o zapošljavanju i zapošljavanju. Pa eto, prije nekoliko tjedana održala se trodnevna konferencija u Otočcu gdje su se ukupili mladi ispred udruga koji su partneri na ovom projektu i naravno zajedno sa predstavnicima savjeta mladih upravo tih gradova i županija. Ono što smo tamo radili, mislim, pošto sam ja osobno bila prisutna tamo, kroz ta 3 dana prolazili smo kroz razne teme kao što je Europske nacionalne politike za mlade, kao što je općenito neko zapošljavanje, održalo se medijski trening koji je povezan u biti sa zagovaranjem mladih ispred, znači, nekih javnih, odnosno donositelja odluka. Također, radili smo upravo na prijedlogu i stvarali te mjere za neku novu, bolju, poboljšanu verziju strategije za zapošljavanje i samozapošljavanje. I također prošli smo kroz poduzetništvo, odnosno više smo se smjerili malo na društveno poduzetništvo kao jedna od mogućnosti, odnosno kao jedna od rješenja, mogućih rješenja upravo za samozapošljavanje. Te smo prošli kroz deficitarna zanimanja i u biti koliko nam oni mogu pomoći u ovoj situaciji.
Nakon toga je, eto, kao što sam na početku spomenula, došlo do toga da svaka ta županija ili grad, svako od tih partnera je održao ili će održati jednodnevnu konferenciju u svojoj lokalnoj zajednici. Tako je to, eto, u četvrtak, znači 24.10. održana upravo ta jednodnevna konferencija u Centru za mlade. Što si... Ovako, sad ćete malo zaustaviti. Budući, spominjala si strategije, europske politike i tako dalje, možda malo da pojasniš šta to u stvari je? Pa što se tiče, znači, tih europskih strategija, odnosno europskih nacionalnih politika za mlade, one su u biti, radi se o kreiranju tih strategija upravo za mlade i privlačenju mladih da sami sudjeluju u upravo tim istim strategijama. I ono što je bilo vrlo zanimljivo, da mladi uopće nisu biti upoznati toliko sa time. Tako da mi je drago da su prisustovali na toj konferenciji, gdje su mogli dobiti malo više konkretnije ideje, a jedna od tih europskih strategija je približiti upravo se te informacije mladima, raspitati u biti koliko, na primjer, te informacije dolaze do mladih u ruralnim područjima. One se svako malo mijenjaju i prilagođavaju se upravo potrebama mladih. Tako da bitno je da se mladi informiraju o tome i uključe, naravno, u davanju vlastitih ideja, kako bi se one mogle što više njima približiti. Rekla si, spomenula si, znači, da su napravljene nekakve prijedlozi, odnosno, jel, za poboljšanje. Nisam sad shvatila da li se radi na novoj strategiji ili ovo čisto samo prijedlog da se nadogradi. Ovo je prijedlog baš za novu strategiju. Za novu strategiju. Tako je. I što se tiče tih mjera, oni su smjerene, znači, upravo na tu edukaciju, odnosno informiranost mladih o zapošljavanju, samozapošljavanju, deficitarna zanimanja i društveno poduzetništvo. Znači, to su neke tri točke kojima smo se najviše pozabavili, jer mladi smatraju da su upravo oni jedan mogućih rješenja za rješavanje problema nezaposlenosti mladih u Hrvatskoj. Jel mi možeš možda nešto konkretno izvući, ako se sjećaš, naravno, i znaš ovako bez može, papira. Naprimjer, nešto, evo, tipa vezano za društveno poduzetništvo ili deficitarna zanimanja. Uh-huh. Pa što se tiče, recimo, društvenog poduzetništva, ono u Hrvatskoj nije toliko na takvoj razini da itko zna toliko o tome. Postoje neke strategije koje izlaze, čini mi se, sljedeće godine, tako da će trebati za to stvarati nove. Nije toliko zastupljeno možda u Hrvatskoj, ali mislim da je to razlog zato, upravo zbog te dezinformiranosti i upravo zbog toga što se više ljudi preusmjeravaju na klasično neko poduzetništvo, a društveno ipak nosi neku veću socijalnu vrijednost samo sa sobom. A što se tiče deficitarnih zanimanja, ono što se zaključilo je da bi trebalo educirati mlade općenito zanimanjima koje postoje, koje su tražena na tržištu, i to u nekoj ranijoj životnoj dobi. Naprimjer, već u osnovnim školama, kako bi se, znači, već tada mlade osobe mogle pripremiti na to šta ih čeka u budućnosti i koji su poslovi, znači, pristupačniji njima i nude brže zaposlenje. U konačnici u osnovnoj školi se odlučujemo za sljedeći korak, odnosno za srednju školu, odnosno za nekakvu profesionalnu budućnost, tako da definitivno treba u ranoj dobi krenuti sa time. Tako. Dobro, i sada kada smo krenuli, kada ste to zaključili, donijeli nekakve mjere, kome se to planira odnijeti, poslati? Pa, znači, ideja Svjetskog saveza mladih je da se doslovno ta strategija nosi od ministarstva do ministarstva, svih nadležnih osoba koji su odgovorni za takve stvari i koji mogu biti dati konačnu odluku hoće li to ući u pravu strategiju vezano za zapošljavanje i samozapošljavanje. Mislim da će, nakon što se drže sve konferencije, prikupe se apsolutno materijali i informacije koje dobijemo upravo od tih mladih osoba, a biti ne samo i od njih, nego i mišljenja osoba ispred javnih ustanova, kada bi se to sve uspelo nekako iskombinirati, mislim,
da će tek nakon toga kada se složi ta strategija, onda će se krenuti dalje na planiranje upravo nove strategije, kako to nositi, znači, i kako to prikazati javnosti. I to je proces. To je proces koji traje, to znamo, ali evo, izuzetno mi je drago da su mlade osobe uključene u taj proces. I u stvari ovo što smo rekli, tako, ta K3 akcija od Erasmus Plus programa upravo služi tome, znači da se mladi aktiviraju i da budu akteri u stvaranju i strategija i zakona i svih nekakvih pravnih okvira koji ih trebaju. Mi sad idemo na kratku pauzu, na jedan glazbeni broj, nakon toga vraćamo se i pričamo o konferenciji u Karlovcu. Ostanite s nama. Mladi u centru. Evo nas natrag, dragi slušatelji, slušajte emisiju Mladi u centru. Današnja tema je dijalog, EU dijalog sa mladima, naša gošća Katarina Tonžitić. Evo, u prvom dijelu smo malo pobliže objasnili kakav je to dijalog i koga se tiče i šta se tu radi. A održana je konferencija, jel tako, u četvrtak u Centru za mlade u Grabriku, pa evo, ajmo malo sad o konferenciji. Može. Znači, što se tiče te konferencije Tvoja budućnost, tvoja odgovornost, na toj konferenciji krenuli smo općenito, znači, sa predstavljanjem samog projekta i sa predstavljanjem rezultata istraživanja koji se, znači, prikupljalo u petom mjesecu na više od 1000 mladih osoba. Reci mi samo kom je bila namijenjena konferencija i ko su bili gosti? Mislim, da li je bilo nešto? Znači, bilo je namijenjeno upravo mladim osobama. Ovim putem se svakako želim zahvaliti školama grada Karlovca koji su stupili svoje učenike, svoje maturante, koji su upravo oni prvi koji dolaze do samog rizika od nezaposlenosti. Tako da, znači, kao sami sudionici te konferencije su bili upravo oni. A nakon, znači, kao što sam rekla, bilo je tu predstavljanje istraživanja i samog projekta, a nakon toga je uslijedio okrugli stol gdje smo pozvali, znači, neke od donositelja odluka, a to je bilo, znači, ispred županije Marija Medić i Ana Pešut, ispred grada Gabriela Crnjac, Davorka Radović, predsjednik gradskog vijeća Matija Furač i ispred Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, područni ured Karlovac, Ivana Mehle. I ono što je bilo super zanimljivo o tom okruglom stolu je što su mladi imali priliku direktno, znači, povezati sada lice sa odgovornim osobama, postaviti im pitanje i razgovarali su upravo o tome što, znači, grad Karlovac, županija i zavod imaju i mogu pružiti mladim osobama vezano za to zapošljavanje i samozapošljavanje, vezano za školovanje, vezano za stipendije, vezano, znači, sa sve moguće potpore koje se pruža mladim osobama. Ta konferencija, mislim, taj okrugli stol, ja vjerujem da je dosta približio mladima, a i po povratnim informacijama, naravno, koji smo dobili upravo tih mladim, dosta im je približilo samu ideju toga šta ih sada čeka nakon školovanja, koje su njihove dužnosti i obveze, a i koje su njihova, naravno, prava. Ono što je bilo meni isto odlično je to što su mladi imali mogućnosti dati povratnu informaciju upravo tim osobama, predstavnicima, znači, tih javnih ustanova, da im se, njima bi, naravno, pruži mogućnost da vide kako su biti mladi informirani. Postoji li to zbilja potreba da se neke stvari promijene i koliko je bitno da su mladi informirani i educirani o toj temi. Tako da, eto, kao što sam rekla, po povratnim informacijama koje smo dobili, mislim da je ovako nešto njima dosta bitno, jer ovako ih mlade osnažujemo i pokazujemo im da ima mogućnosti, da ima prostora, da se njih čuje ako se aktiviraju, ako ih to stvarno zanima. I nakon toga, naravno, oni su upravo te mlade osobe koji su dobili informaciju i sad dalje na njima da je oni dalje proslijede kako bi postali aktivni, znači, građani ove naše zajednice. Spomenula si da je bilo riječ o stipendiranju. Možeš malo vidjeti, možeš nam malo reći šta radi grad po tom pitanju, šta radi Karlovačka županija?
Pa mislim što se tiče stipendije, radi, znači grad radi posebno i županija radi posebno, ali ono što je bitno za znati da su informacije vezane za stipendije na svim njihovim službenim stranicama i oni su jedni drugi otvoreno, znači otvoreni su za bilo kakva pitanja. Stipendije postoje, koliko je sad trenutno proračun za te stipendije, ja osobno ne znam. Ali naravno dostupne su apsolutno svima i svako se ima pravo prijaviti za te natječaje za stipendije. Stipendije se daju i studentima i srednjoškolcima? Tako je, daju se i jednima i drugima, tako da evo, kao što sam rekla, sve te informacije oni u biti mogu naći na njihovim službenim stranicama. Znam, možda nisu toliko pristupačne mladima, ali eto, stranice, ne tako stipendije. Je, da, te stranice naravno. Tako da ukoliko postoji zbilja potreba za tim, preporučam definitivno da ih se osobno kontaktira, da se bude uporan i da se informira jako dobro o tome, a vjerujem da će onda tim putem i stvarno doći do stipendija. Dobro, reci mi, nakon toga okruglog stola, u stvari bi još je bio neki program? Tako je, nakon okruglog stola gdje smo i naravno i predstavili ove mjere koje smo, ove prijedloge za mjere koje smo donijeli u Otočcu. Osvrnuli smo se malo i na to i komentirali smo koliko je u biti su one dobre, da li se to stvarno prenosi na neku širu zajednicu, a da to nije samo mišljenje osoba koje su sudjelovali na konferenciji Otočcu. Prošli smo kroz europske i nacionalne politike za mlade kako bi u biti im upravo ovaj EU dijalog s mladima malo bolje približili, kako bi im bilo jasnije o čemu se tu zbilja radi i koliko oni mogu sami kao mlade osobe sudjelovati u donošenju takvih mjera. Također pričali smo i radila se radionica o društvenom poduzetništvu koje mladima može malo prikazati neku drugu perspektivu upravo tog poduzetništva ako idu na to da njihovo poduzeće ipak nosi neku malo veću vrijednost. Pokazali smo im koje primjere društvenog poduzetništva koje imamo u Hrvatskoj i naravno odradili smo jednu kratku vježbu gdje smo radili malo na njihove kreativnosti koja je upravo u ovom poduzetništvu dosta bitna ako želiš biti naravno konkurentan na tržištu rada. Nakon toga smo odradili, predstavili smo upravo gradski program za mlade koji će uskoro stupiti na snagu i pozvali mlade da se naravno uključe i komentiraju na to kako, koliko je on uspješno i dobro sastavljen i koliko biti trebali tu, postoji li tu još uvijek neka potreba da se mijenja, ali se naravno sa usmjerenjem više trenutno na to zapošljavanje, samozapošljavanje i na samo samostaljivanje i što se tiče stanovanja, pardon. I što se tiče stanovanja, dobro. Konkretno je ovo za mlade. I naravno, pružili smo im priliku isto tako da kroz te radionice sami prođu kroz te mjere koje su donešene u Otočcu i daju svoje prijedloge za to. Na kraju smo predstavili YouthPass, odnosno certifikat Erasmus Plusa koji se dobije nakon sudjelovanja u jednom od takvih projekata i što znače kompetencije koje stekneš tokom takvih edukacija i koliko je biti bitno da sami na neki način pod navodnicima mjerimo svoje znanje i kako smo ga stekli i što smo novo naučili. Znači YouthPass je kao nekakva svjedodžba neformalnog učenja. Tako je, YouthPass je svjedodžba neformalnog učenja. Znači ne neformalna svjedodžba, nego svjedodžba neformalnog učenja. Okay. Tako je, da. I postoje znači, tih 8 kompetencija kojima upravo, kao što sam rekla, se na neki način mjeri naš napredak i razvoj u neformalnom obrazovanju. I naravno, eto, na kraju, kao šećer na kraju, dvije volonterke iz Francuske koje su preko Europskih snaga solidarnosti došle u Carpe Diem godinu dana volontirati po projektu, su predstavile mladima i takve mogućnosti koje je isto naravno dio Erasmus Plus programa.
objasnili mladima što to biti je, koliko biti mogućnosti oni imaju da se dodatno usavršavaju, ako ne u Hrvatskoj, možda u nekoj drugoj zemlji, koliko je bitno da su mladi mobilni i da postoji takva mogućnost i koliko je u biti on, njima to se dosta, dosta blizu i samo se trebaju malo dodatno informirati. I naravno, cure su pričale općenito o svojem iskustvu, kako su došle ovdje i zašto su se baš na to odlučile. Tako da vjerujem da će i nakon takvog predavanja se neki od tih mladih možda upravo uključiti te europske snage solidarnosti. Da, to je bivši, u stvari, bivša Europska volonterska služba koja je bila u sklopu Erasmus Plus programa. Svakako bi svakoj mladoj osobi preporučila da ode ili na kratkoročno ili na dugoročno volontiranje. Meni je žao što nije to bilo moje vrijeme. Katarina, reci nam evo za kraj, kako si zadovoljna sa tom cijelom pričom i da li misliš da treba i dalje raditi na takvim stvarima? Ja sam poprilično zadovoljna, ali se upravo na ovoj konferenciji pokazala koliko je bitno i jednoj i drugoj strani da primi informacije, jer uvijek pričam o tome da mladi, da mladi nisu dovoljno aktivni, a mladi pričaju kako nemaju informacija. Tako da mislim da su ovakve stvari, bilo to konferencija, trenizi ili bilo što drugo, jako bitne kako bi se napravilo upravo to umrežavanje javnih ustanova, donositelja odluka i mladih i onih iz civilnog sektora. Jer, i mislim, vjerujem da nijedino na takav način i takvom suradnjom možemo postići nešto i napraviti nešto za našu zajednicu. Tako da pozivam službeno mlade i dalje da se uključuju u takve aktivnosti civilnog društva, jer vjerujem da će on pronaći nešto za sebe, da će dobiti neke odgovore, a i samim njihovim uključivanjem oni automatski počinju širiti informacije dalje i tako se rade promjene. Eto. Lijepo. Ja isto smatram, slažem se s tobom, da su takve stvari izuzetno bitne, pa evo, nadam se da ćete ih organizirati i dalje. A do nekog drugog puta, ja te pozdravljam i zahvaljujem na sudjelovanju. Hvala vama i lijepi pozdrav svima. Dragi slušatelji, ovo je bila emisija Mladi u centru. Slušamo se i sljedeće nedjelje. Mladi u centru i Trend Radio. Ova emisija je sufinancirana od strane Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.